U posljednje četiri godine iznos potpora grada Đakova za poduzetnike i poljoprivrednike je s 93 na 3 milijuna i 200 tisuća kuna. U ovoj pa godini za više od 470 korisnika potpora za poduzetnike kroz više od 750 ugovora predviđeni je iznos od 2,6 milijuna potpore su podijeljene u četiri kategorije za novoosnovane male tvrtke za tradicijske i umjetničke obrte za očuvanje radnih mjesta u pandemiji te za smanjenje štetnog utjecaja pandemije na najugroženije subjekte gradonačelnik Mandarić istaknuo je kako ove potpore ne mogu niti izmisliti niti spasiti poduzetništvo ili obrtništvo ali mogu pridonijeti gospodarskoj situaciji u gradu ako pogledamo i broj obrta u gradu đakovi i broj tvrtki koji zapravo iz godine u godinu raste ako pogledamo smanjenje broja ljudi koji su evidentirani na Zavodu za zapošljavanje, ako pogledamo povećanje broja radnih mjesta u gradu Đakovu u zadnjih 4-5 godina, evo suđujem se reći da i grad Đakovo je uz one i državne mjere koje su isplaćene godinama u jednoj mjeri sigurno doprinio toj situaciji. A milijun kuna iz gradskog proračuna osigurano je za nastavak projekta uređenja Đakovačkog srednjoškolskog igrališta u prethodnom razdoblju osječko baranjska županija uložila je dva milijuna kuna za novu rasvjetu i postavljanje tartan podloge na atletsku stazu a zahvaljujući sredstvima grada ovaj će se projekt nastaviti sljedeći radovi koji predstoje su postavljanje tartana na svim igralištima na preko tri kvadrata i umjetna trava na 1000 i nešto više kvadrata znači zahvaljujem gradu đakovu E, gradonačelniku što su prepoznali potrebe e, učenika e, srednjih škola i svih građana grada Đakova. Završetak ovih rada ovisit će o postupcima javne nabave na u Đakovačkoj gimnaziji nadaju se kako će sve biti gotovo do kraja godine. U okviru uređenja Đakovačkog srednjoškolskog igrališta predstoji još i postavljanje terena za bacanje kugle i skoku dalj te fitness sprava pored atletskih terena.